Pored mene sjedi Filip Gordon Frank, a, svog brenda, a, koji proizvodi sve. Da, da. Pa evo, prvo nam možete reći nešto o, o samom brendu, početci, a, vaša vizija. Pa ja ne mogu reći baš da, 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 govorim govorimo o nekakvom brendu. Mislim, ja, ja, plasiram proizvode pod svojim imenom pa u toliko možemo reći da se radi o brendu, ali ja sam nekako krenuo kao freelance dizajner i onda pokušavajući zapravo osmisliti i proizvesti proizvode u nekako u nedostatku što suradnika, što možda čak i sluha od strane nekakvih firmi, proizvođača, onda sam nekako se počeo se više upuštati u proizvodnju i plasman proizvoda nekako u, u vlastitoj organizaciji. I onda je tako, zapravo su nastali razno razni proizvodi kako, kako sam imao inspiraciju ili kako sam eventualno e, nanjušio da postoji nekakva potreba na tržištu, tako sam zapravo krenuo raditi, krenuo raditi razno razne proizvode. Pa sad zapravo tu na tjednu dizajna predstavljam dio ovoga kolekcije koja se tiče samog namještaja ali zapravo inače razvijam proizvode razno raznih tipologija i razno raznih vrsta materijala i tako da. To je da. ovo kad sam spomenula sve. Znači, proizvodite i dizajnirate zapravo i manje proizvode i veće od da, manje uporabne. Uglavnom se radi naravno o uporabnim predmetima. Manje znači, predm... i za kuhinju i za... A, recimo, da, ne znam, od za rezanje, pepeljara, razno raznih takvih sitnih uporabnih predmeta. Ne znam, pa čak i nekakve opreme za kućne ljubimce koje doduše ne radim u vlastnim aranžmanu nego dizajniram za druge pa onda to zapravo nije ista ovoga kategorija. Ali da, radi se o, o, o svakakvim vrstama proizvoda, svakakvim zapravo tipologijama i veličinama e, proizvoda. A je li vam onda veći izazov dizajnirati mali uporabni predmet ili veći komad namještaja? mislim, ja bi se usudio reći da je izazov gotovo jednak, međutim kasnije plasman samog proizvoda je, ako govorimo o nama što je bitno, ovoga, teži, komplicirani i naravno zahtjevni i u financijskom smislu i, i, zapravo ovoga, čisto nekako logistički plasirati proizvod na tržište, stajati za tog proizvoda, biti u mogućnosti proizvati nekakvu veliku, konkretnu seriju za nekakvog naručitelja, u tom smislu je zapravo namještaj puno kompleksni proizvod od nekakvog malog uporavnog predmeta koje dobrim dijelom čak i sam ovoga nekad proizvodim. Tako da definitivno namještaj nekakva kategorija za sebe. Naravno i konkurencija je bitno veća, tako da se nekome ko to radi u vlastitom aranžmanu je zapravo puno teže. S druge strane, možda je to nekakva niša koja je tržištu zanimljiva zato što se radi Proizvodima koji su ne unikatni, ali zapravo nekako, nekako su po strani i, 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 i za sebe su unikatni i maltene na granici ne, nekakvog, nekakve ono, primijenjene umjetnosti. Od tih proizvoda namještaja, što možete reći, koja konkretno komada namještaja proizvodite? Pa do sada sam se bavio dizajnom stolica, stolova, razno raznih tipova, stolova manjih nekakvih side coffee table stolića, pa do nekakvih većih blagovoničkih ili radnih stolova, stolica što barskih, što blagovoničkih. Sada, sada tu predstavljam jednu kolekciju outdoor namještaja, radi se o jednoj familiji proizvode koja se zapravo sastoji i od dvosjeda, i od lounge fotelje, i od barske stolice. E, što sam još? Bavio sam se i bavim se i dizajnom nekakvih rasvjetnih tijela. Tu isto predstavljena, odnosno nije predstavljena, nego izložene su neke lampice minimi koje su već jedno određeno vreme na tržištu koje ljudi čak i prepoznaju ovoga, tako da zapravo se radi o jednom dosta širokom dijapozonu proizvoda. A je li imate asortiman ili proizvodite custom made kakvom dođu klijenti? Pa ovo što sad konkretno tu predstavljam radi se o nekakvim mini serijama, tako da je to zapravo tipiziran proizvod, nije napravljen nije napravljen ovoga, kao custom made proizvod, ali je zapravo inicijalno nastao za potrebe opremanja interijera jednog restorana ovoga, u Opatiji i onda kasnije zapravo se cijela kolekcija razvila ja sam odlučio se tome posvetiti više i plasirati cijelu familiju proizvoda na tržište. A tržište je Hrvatska, svijet? Tržište je, možda neću reći primarno Hrvatska, ali u Hrvatskoj se zapravo cijela stvar e, događa, ali, ali ja idem e, po sajmovima, naravno e, nekako su mi tendencije da, da, da proizvod plasiram vani, jer je to tržište naravno puno interesantnije, puno veće, tako da ne, nekako, nekakvi planovi i nekakve ambicije jesu apsolutno plasirati proizvode na strano tržište, ali naravno to ne isključuje niti naše, niti bilo koje ovoga drugo tržište. I za kraj, što biste rekli kad bi vas neko pitao, je, zašto je vaš brend poseban? Zato što je moj. <laughs> ne, ne, mislim, ne mislim da je poseban. Ja, ja, se, ja zapravo se uvijek trudim raditi nešto što je u, u, u nekom svom dijelu, u nekom, u nekom svom segmentu ili u, u, ili, u pristupu, ili u pristupu ima neki keć. Ja, ja volim ovoga reći, iako sad zapravo tu riječ više ne volim, jer je, jer je postala strašno popularna ovoga, da, da proizvod ima karakter. To, ovoga, to sam ja već od, od, odavno tvrdio da zapravo je, je teško kad se kaže da proizvod ima karakter, je teško um, definirati što to točno znači. Ali to je zapravo ono nešto što, što, što čovjeku navuče osmih uh, na lice. I zapravo mislim da, da cilj svakog proizvoda ili na tržište preplavljeno i sa stolicama i sa lampama da, da, i sa se svime. Ja se često pitam koji je zapravo smisao raditi još jednu stolicu ili još jednu lampu, ali zapravo onda se uvijek vraćamo negdje tamo na, na onaj user experience, odnosno na ono nešto što čov, čovjek zapravo privuče proizvod. Kad čovjek prolazi kraj štanda, on jednostavno mu se taj proizvod iz nekog razloga dopadne, e ja upravo tražim nekako kad, kad, kad razvijam proizvod, pronaći što je to, to nešto. nešto što će, što će čovjeka um, privuć da li će ga razveseliti, da li će ga nasmijati, da li će čovjek jednostavno konstatira da je proizvod um, jako inovativan ili jako koristan ili kako se to neko prije nije sjetio. Znači uvijek postoji onaj nekakav keć koji zapravo od proizvoda, proizvod čini je privlačen. Vi ste i dizajner, ali iz sebe imate i proizvodite, imate proizvodnju? Um, ja nemam vlastitu proizvodnju, ja imam suradnike koji, um, ja zapravo organiziram proizvodnju, tako da sam dizajner i i ajmo reći dizajn menadžeru pod navodnicima i, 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 i sve i, i vozač bi i, <laughs> i, i vi majstor da radim, radim jako puno stvari ovoga, sam ali imam naravno suradnike za ono što ja ne mogu napraviti i što ne bi trebalo, ali to naravno imam dobavljače i suradnike a onda to sve skupa ovoga za rezultatima te proizvode. Reklo bi se renesansni čovjek. Skoro. <laughs> Eto, puno vam hvala. Hvala vama.